stavljate u položaj nekoga koji je praktički osumnjičen. Ne bi li trebalo prvo dobiti sve informacije o čemu se točno radi, a onda nju poživa. To mi je ono sad nekako neobično da se nekoga ko kaže da mu se prijeti prvo napada i osumnjiči uopće to što je. Dakle, evidentno je da u sustavu koji se tiče europskih fondova za koji je nadležna ministrica, stvari ne funkcioniraju. Da stvari funkcioniraju, ne bi gospođa Žalac, ne bi ravnatelj SAFU-a bili osumnjičenici, bili uhićivani itd. Zato i jesmo predložili istražno povjerenstvo da stvari raščistimo, da ih dovedemo do kraja. Međutim, u slučaju ministrice ukazujem na dvije stvari koje su činjenica. Zašto su činjenica? Pa sama je rekla. Sama je izjavila da o prijetnjama nije obavijestila policiju. To je prvo. A drugo, činjenica o tome kome je dodijeljen posao umjesto Omega softvera je isto javno. Mi znamo da je uzet Omega softveru, da je nakon toga otišao FINI i da je dodijeljen trećim. A mislite da je trebao ostati Omega softvera? Ne, mislim da je trebao biti, ako već idemo u tom pravcu, da je trebao biti napokon raspisan jedan transparentan javni natječaj na kojeg se može javiti svatko tko ispunjava uvjete i svatko tko može taj posao napraviti. Mi smo u zadnje vrijeme otkrili da se Hrvatska informatizira i digitalizira, ali na način da se upravo taj segment, IT sektor, sve više počinje koristiti kako bi se novac izvlačio, kako bi curio na sve strane. Ponovit ću još jedno. Pa nisam ja pokrenuo postupak protiv gospođe Žalac. Pokrenulo ga je Državno odvjetništvo na intervenciju Ureda europskog javnog tužitelja. Ovdje smo stajali, ovdje smo govorili, ovdje smo imali prilike slušati i glavnu državnu odvjetnicu, ravnateljicu USKOK-a. Imali smo situaciju da dolaze, najblaže ću reći, netočne informacije iz te kuće. Dakle, ovo se mora istražiti, ovo se mora ispitati i ovo se mora dovesti do kraja. Očito je da se u Hrvatskoj europski fondovi ne koriste kako bi se Hrvatskoj i hrvatskim građanima pomoglo, nego da je netko pronašao novu nišu u kojoj će zagrabiti, iz koje će izvući novac za sebe i sebi bliske osobe.